Šuta Isa Putinjanu, 13. godina za redom, sve uspješniji i prepoznatljiviji sajam, gastronomska manifestacija, jedna od najznačajnijih u Istri, a svakako i šire. Najveći sajam pršuta u Hrvatskoj, u središtu općine Tinjan, u središnjoj Istri. Nalazimo se u Tinjanu, ima preko 50 proizvođača pršuta iz različitih zemalja. Još imamo vani oko 100 izlagača na vanjskoj površini. Očekujemo preko 25.000 posjetitelja, koliko ih je bilo prošle godine. S obzirom na lijepo vrijeme, vrlo velika posjećenost i stvarno smo zadovoljni sa brojem ljudi koji je do sada prošao kroz Tinjan. Tako, mi imamo ovdje pršute, ovi gornji dijelovi su pršuti koji su oko 7-8 kila i donji dio vidite špalete koje su oko 5 kila. Ovdje što se na stolu reže su svi pršuti. Pršuti od 3 godine. 100 grama, 100 kuna. Jedan pršut cijeli od 8 kila je 4500 kuna, a špalete su vam 600 kuna. I onda opet imamo za 2 pršuta cijene jeftinije i za 2 špalete jeftinije cijene. Da, ovo je za probanje. Šut je zdrav, za vodit ljubav.